Kako prskati svetu vodu pripravljenu pomoću svetog pepela iz mirisnih štapića SSRFa? Prskanje svete vode je snažna duhovna mjera kojom se dobiva pozitivna energija i uklanjaju negativne energije koje napadaju osobu. U ovoj video snimci prikazujemo kako upotrijebiti svetu vodu kao mjeru duhovnog isceljivanja. Na početku treba izreći molitvu da se duhovnom mjerom postignu željeni rezultati. Nakon molitve uzmite posudu sa svetom vodom u lijevu ruku i desnom rukom prskajte svetu vodu po osobi. Najbolje je da osoba na koju se primjenjuje mjera, kao i osoba koja to izvodi, poju Božje ime uz koncentraciju i predanost. Zamišljajte da božanska svjesnost iz Božjeg imena ulazi u vodu sa svakom izrečenom pojalicom. Drugi vrlo djelotvoran način uporabe svete vode je njeno prskanje oko osobe ili oko nečije kreveta prije odlaska na spavanje. Naravno, potrebno je također pojati uz koncentraciju i predanost. Prskanje svete vode okolo i po krevetu je dobra mjera za prevazilaženje problema kao što su noćne more, umor prilikom buđenja i nesanica.